Osnivaju se novi upravni odjeli. Istražili smo znači li to i nova zapošljavanja u gradskoj upravi. Nakon Mljeta i Korčule gori u blizini Karasovića, konavoski vatrogasci u pripremi. Osim obaranja rekorda, zračna luka Dubrovnik od danas se može pohvaliti i dijamantnim centrom. Lijepi vam pozdrav, poštovani gledatelji, u Dnevniku Dubrovačke televizije. U sklopu reorganizacije gradske uprave otvaraju se novi upravni odjeli. Jesu li oni potrebni i čime će se baviti, doznajte u prilogu. Po stupanju na novu dužnost, Mato Franković najavio je reorganizaciju i sistematizaciju gradske uprave. Što to točno znači, pokazuju njegovi prvi koraci. Osnivaju se odjel za izgradnju i upravljanje projektima, odjel za promet te odjel za europske fondove, regionalnu i međunarodnu suradnju. Ono što mi smatramo da je bitno, iznimno važno, da gradska uprava bude brza, da bude učinkovitija i da bude na usluzi građanima, ono što je intencija svake gradske uprave. Sve vezano za promet, od dozvola do novih rješenja uskoro će ići preko novog odjela koji je donedavno bio uz bok stanogradnji i razvojnim projektima. Osniva se i krovni odjel za sve investicije grada kao i njihovu kontrolu. To je odjel koji je jedna novina u odnosu na sve dosadašnju cjelokupnu organizaciju gradske uprave, gdje su svi upravni odjeli vodili svoje investicije, ovisno o nadležnosti upravnog odjela. To više neće biti tako, dakle mi ćemo imati jedan upravni odjel iz kojeg će svi ostali upravni odjeli davati svoje inpute. Gradonačelnik nije htio otkriti tko će biti na čelu novih odjela, no jamči kako će na te pozicije postaviti kvalitetne i sposobne ljude. Za sve pročelnike ne znam, dakle to nije ni moguće obzirom da se radi o natječajnom procesu, ali da ja kao gradonačelnik grada Dubrovnika imam nekakve želje, razmišljanja i promišljanja imam. Imam i prilično razrađeno kako bi to trebalo izgledati, ali sačekajmo ipak natječaje. Oporba u gradskom vijeću za sad nema većih prigovora na najavljene promjene, no prije konkretnih zaključaka kažu treba pričekati rezultate. Pitanje samo hoće li ti upravni odjeli biti unutar njih, njih čine ljudi, unutar njih hoće biti stručnjaci, hoće biti operati, odnosno učinkoviti. Ako to bude samo cilj, odnosno po novoj situaciji i upravnim odjelima bude cilj da se zapošljavaju i tako dalje stranački kadrovi, onda će to biti jako loše, bit će problema. Za mišljenje smo upitali bivšeg gradonačelnika koji kaže to su sve kozmetičke promjene. Dura ili ovi fondovi koji su bila agencija se preimenuje. Isto tako smo imali promet se odvaja od investicija, a u biti promet su najvažnije investicije u gradu. Vidjet ćemo što će to značiti za ukupni broj zaposlenika. Ja sam ukupni broj zaposlenika za 8 godina održao na istoj razini koji sam i zatekao 2009. godine. Gradska uprava do sad imala 12 upravnih odjela, od sad će imati 14, a o prevelikom broju zaposlenih aktualni je gradonačelnik nebrojeno puta govorio kritizirajući tadašnjeg čelnika grada Andra Vlahušića. Radi se političko kadroviranje, zapošljavaju se ljudi bez ikakvog razloga. Brojni ljudi tamo samo stoje i to je jedina svrha njihovog zapošljavanja, da dovedu na idućim izborima sebe i svoju obitelj i da podrže Hrvatsku narodnu stranku. Smatramo da je 204 osobe itekako adekvatan broj zaposlenih. Dakle, 204 osobe, uspoređujući sa svim prošlim vremenima, je sasvim dovoljan, možda čak i previše. Danas samo u odjelu za informiranje u gradskoj upravi radi 10 ljudi, te se postavlja pitanje zahtjeva li uistinu obujam posla novog gradonačelnika i njegovih zamjenica toliko ljudi za prijenos informacija medijima. Ipak Franković kaže kroz nove upravne odjele neće biti novih zapošljavanja, već će se raspodijeliti već zaposleni kadar. Konačnu odluku o osnutku novih upravnih odjela donosi gradsko vijeće i to na sjednici već u četvrtak 31. kolovoza. Prošao je rok koji je gradonačelnik Dubrovnika Mato Franković dao izvođaču i podizvođaču radova za dogovor o pročistaču za vodu na Ombli. Iako je ustvrdio kako će, ukoliko se navedeni ne dogovore do ovog utorka, grad preuzeti pravne korake, Franković kaže kako zato nema potrebe jer je dogovor u tijeku. Nakon sastanaka i sa jednima i sa drugima dali smo im rješenje u vidu toga da će grad Dubrovnik poštivati činjenicu da međusobni dogovori su otišli u vrlo visoku fazu i da očekujemo radnike na gradilištu za tjedan dana. Ukoliko radnici na gradilištu ne budu za tjedan dana, onda će grad Dubrovnik raskinuti ugovor sa tvrtkom Suez i raspisati novi natječaj za projekt pročistača.
Nakon Mljeta i Korčule aktivno je požarište u blizini Karasovića na granici s Crnom Gorom. Kakva je situacija i koja su očekivanja vatrogasaca, donosi Nikša Grljević. Pakleno ljeto se nastavlja i dalje gori, ovaj put u blizini granice s Crnom Gorom. Pa evo već, možemo reći slobodno, sedmi dan, znači prošlog četvrtka, uslijed udara groma, nastao je požar na području Crne Gore u blizini granice sa Hrvatskom, koji je uslijed velike suše nedostatka, evo već šest dana bukti na samoj granici. Srećom, vatra nije prešla samu granicu, no nije daleko pa se ne treba ni opuštati. Međutim, on još trenutno nije prešao na područje Republike Hrvatske, nalazi se nekih 300 metara od državne granice. Budno ga pratimo, posebice u zadnja dva dana kada se fronta razvukla na gotovo 1 km. A vrijedni hrvatski vatrogasci već su bili u akciji. Prethodnog dana po molbi, odnosno zahtjevu Republike Crne Gore da Republika Hrvatska pomogne u gašenju ovog požara, išao jedan air traktor i fronta koja je išla prema crnogorskoj granici, odnosno graničnom prijelazu Debeli Brijeg i neposredno u blizini jedna benzinska crpka, tu smo djelovali da se obrani ista. Gasilo se i u brdu gdje leži najveći problem i opasnost. Zbog nepristupačnosti vatrogasci Crne Gore nisu u mogućnosti doći do samog vrha požara i to nam sad najviše zadaje glavobolje. Taj požar se postupno polako širi prema Hrvatskoj, mi ga pratimo i ukoliko čim dođe na samu državnu granicu spremni smo izvršiti jedan desant da bi spriječili da velika vatrena fronta naglo uđe u naš teritorij. Pripremni radovi u slučaju probijanja granice su napravljeni. Vatrogasci na razini županije su spremni. Ako dođe do promjena vremena, odmah ćemo reagirati. Ako uđe u Hrvatsku, odmah ćemo reagirati, znači onu stranu prema moru, prema jugu, odnosno ako krene prema naseljima, Konavolskim, Đurinićima, ićemo odmah na vrh, proba desantirati sa vatrogascima koji imamo osposobljene, spremne, već sve dogovoreno da to krenemo i da ga probamo zaustaviti. A ako krenemo prema graničnom prelazu Karasovići, normalno da ćemo reagirati što prije, jer granični prelaz vidjeli ste evo, i obilasku da tu uvijek postoji gužva, uvijek postoji promet i da moramo na taj dio paziti posebno. A gusti dim polako ali sigurno daje do znanja da ništa još nije gotovo. Tijekom protekle noći, prema informacijama Županijskog centra 112 Dubrovnik, na Mljetu nije bilo otvorenog plamena. Više informacija u kratkom bloku vijesti. Prošlu noć opožareno područje na Mljetu čuvalo je 10 vatrogasaca s 3 vatrogasna vozila i javne vatrogasne postrojbe Mljet, te 5 vatrogasaca s jednim vozilom dobrovoljnog vatrogasnog društva Putnikovići. Prema informaciji koju je Županijski centar 112 Dubrovnik dobio od zapovjednika javne vatrogasne postrojbe Mljet Marija Dabelića, tijekom noći nije bilo otvorenog plamena. DVD Putnikovići u 6 sati napustili su požarište, a dalje na čuvanju ostaju 3 vatrogasca s jednim vatrogasnim vozilom iz javne vatrogasne postrojbe Mljet. Do kraja turističke sezone očekuje se čak 800 milijuna eura prihoda više nego lani. Vrlo važan čimbenik u poticanju rasta BDP-a su turizam i osobna potrošnja. Idući tjedan Državni zavod za statistiku objavit će prvu procjenu istog za drugo tromjesečje. Pojedini analitičari predviđaju rast u rasponu od 2,6 do 3,4%. 68. Dubrovačke ljetne igre gala koncertom zatvorit će Simfonijski orkestar Hrvatske radiotelevizije s violinistom Aleksejem Semenkom pod ravnanjem talijanskog dirigenta Alberta Veronesija u petak 25. kolovoza ispred crkve Svetog Vlaha s početkom u 22 sata. Povodom 21. obljetnice Cvijeće turizam Hrvatske Šime Pelajić Brunac sutra 25. kolovoza darovat će Dubrovčanima i njihovim gostima 1001 ružu i to na Stradunu s početkom u 21 sat. Sutra na programu Dubrovačke televizije pogledajte emisiju Europa u fokusu. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri. Nakon što su pristigle ponude odbijene, organizacija dočeka nove 2018. godine, povjerena je Dubrovačkim ljetnim igrama. Više zna Hrvoje Curić. Na natječaj za organizaciju dočeka nove godine na Stradunu pristigle su 3 ponude od 2 ponuđača, udruge Extempora i Skardona d.o.o. Iz grada su zaključili da nijedna ponuda ni formalno ni programski ne zadovoljava tražene kriterije. Pa prvo bili smo iznenađeni, naravno, u trenutku kada su se otvorile ponude i raspravljali o njima. U istom trenutku je grad Rijeka
objavio ko će biti izvođač za doček nove godine u Rijeci. Ispostavilo se da isti onaj koji je predložen gradu Dubrovniku, dakle Gibone. Gradonačelnik je istaknuo i kako će kroz sljedećih 20 dana organizirati doček i pronaći izvođača, te prezentirati zimski festival. Tvrdi da vremena za organizaciju ima dovoljno. Pa ja vjerujem da imamo dovoljno vremena i da ćemo postići uistinu jedan sjajan efekt i da će ova nova doček nove 2018. godine biti nešto spektakularno, kao što je Stradun i zaslužio, da će ljudi biti zadovoljni. Organizacija je povjerena Dubrovačkim ljetnim igrama. Ravnateljica igara istaknula je kako ovo nije prvi put da oni organiziraju doček. Vijeće turističke zajednice je odlučilo dodijeliti taj zadatak Dubrovačkim ljetnim igrama, što za nas nije neka posebna novost. Dubrovačke ljetne igre već su i prije radile na organizaciji nove godine, kao i Dubrovačkog zimskog festivala. Evo ove godine to će se sve zaokružiti, dakle, u jednu priču, i Dubrovački zimski festival sa svim svojim programima i doček nove godine. Pitali smo i naše sugrađane što oni misle o odabiru Dubrovačkih ljetnih igara kao organizatora dočeka. Mislim da će biti to u redu, da će biti dobro. A mislim da je super. I bolji će biti izbor i više će ljudi dolaziti i mladosti, a i poneki stariji sigurno. Pa zašto ne? Mi da morate moli odraditi. U svakom slučaju pozitivna stvar. U svakom slučaju. Nek se nešto događa pozitivno, to je pozitivno po meni. To je Dubrovnik, je vazda popularan i kako je rekao da je, ljetne igre su se otvorile, Dubrovnik, Cavčat i... Mislite da će on to dobro odraditi? 100%. Ja mislim da tu uopće nema sumlje da neće. Sigurno hoće. Iako je još rano za nagađati tko će nastupiti na Stradunu, Dubrovčani se slažu kako će ljetne igre taj posao odraditi profesionalno. Turistička zajednica grada Dubrovnika i grad Dubrovnik će snositi sve troškove organizacije dočeka. Zračna luka Dubrovnik može se pohvaliti novom ponudom u svojim prostorima. Nakon otvaranja ugostiteljskih i trgovačkih objekata, danas je otvoren i dijamantni centar. Zračna luka Dubrovnik dodatno je proširila svoju djelatnost. U podzemnom dijelu nove zgrade terminala otvorena je oaza luksuza s daškom istoka. Pa jest, danas svjedočimo još jednoj lijepoj okolnosti u čitavom nizu onih koji su se događali ove sezone i koji će još uslijediti. Veliko nam je zadovoljstvo imati ovakve partnere koji su otvorili jedan ovako suvremeni, moderni, a ipak je sad malo daška orijenta centar koji će, vjerujem, imati dobru prođu kod brojnih posjetitelja, ne samo zračne luke. Prodaja nije namijenjena samo putnicima koji koriste zračnu luku kao polaznu ili dolaznu točku, već je ciljana publika puno šira. Ovo se nalazi u javnoj zoni putničkog terminala, dostupno je svima, parking zračne luke je osiguran, tako da vjerujem da će niz i putnika, namirnika i onih koji cirkuliraju na relaciji Crna Gora, Bosna i Hercegovina, Hrvatska u želji da posjete Dubrovnik imati mogućnosti i vremena da zastanu ovdje i kupuju na najvećoj svjetskoj razini. A kad je prigoda već takva, pitali smo direktora je li mu što god zapelo za oko. Gledajte, ne bih rekao da sam stručnjak u nakit, ali u situaciji kada smo imali gotovo 1000 kvadrata zgrade praktički neiskorišteno za potrebe zračne luke, već samo ostavljeno za namjeru trgovine, onda je zaista bila i sreća i umijeće pronaći ovakve partnere koji će to adaptirati na način da bude jedan suvremeni sadržaj i, vjerujem, jedan novi znamen same putničke zgrade zračne luke. Uz predstavnike lokalnih vlasti na otvorenju je bilo i lice iz viših sfera politike. Naravno, nije ni on krio zadovoljstvo. Svakako ovaj projekt koji će podići kvalitetu ponude je jedna nova ponuda, kvalitetna, visoko kvalitetna, koja će značiti puno i domaćim ljudima, ali naravno i svim putnicima koji budu prolazili kroz zračnu luku, ali ne samo zračnu luku, nego onima koji će dolaziti generalno u Dubrovnik, jer ja vjerujem da će ovo biti jedna primamljiva ponuda za sve one koji imaju novac i koji žele nabaviti proizvode kakvi se ovdje nude, i u tom smislu doista podržavamo otvaranje ovakvih projekata, otvaranje ovakvih objekata i ja sam sretan zbog toga što se to događa u Dubrovniku u ovoj zračnoj luci. Logika iza otvaranja trgovine luksuznim proizvodima je jasna. Primijetili smo kako u Dubrovniku, trgovačkim centrima, ali i na široj razini nema ovako luksuzne ponude. Pa je zračna luka, zbog činjenice kako je riječ o najboljoj i najsigurnijoj lokaciji, bila logičan izbor za prodaju ovakve vrste nakita. A najvrijedniji eksponat trenutno izložen u Čilipima vrijedi oko pola milijuna eura.
Tako blizu, a tako daleko. S ovim bismo riječima mogli opisati ovaj posljednji prilog. I s njime smo stigli do kraja još jednog dnevnika. Hvala lijepa na pozornosti i srdačan pozdrav.